Kompostirajmo. Trećinu ukupnog kućnog otpada čini organski otpad. Pretvorimo ostatke od pripreme hrane i orezivanja zelenila u kompost. Kako kompostirati? Lako. U komposterima ili na kompostim hrpama u našim vrtovima i okućnicama. Prije nego nešto odbacimo, razmislimo kako tu stvar možemo ponovo iskoristiti. Pokušajmo. Zabavno je, poučno i korisno. Odgovornim ponašanjem spriječit ćemo nastanak otpada i čuvati okoliš.